Na ovogodišnjoj 17. zajedničkoj izložbi vina Zlatna kapljica 2022. na kojoj je sudjelovalo 7 vinogradarskih udruga s područja Varaždinske županije, Sveti Martin Varaždinske Toplice, Mejaši Ljubešica, Grozdek Sveti Ilija, Viv Ber Beretinec, Pinta Novi Marof, Jalžabeti Varaždinbreg Gornji Kneginec, te vinari iz Slovačke i Bosne i Hercegovine, stručni je sud ocjenjivao 393 zaprimljena uzorka. Udruga vinogradara i voćara Sveti Martin iz Varaždinskih Toplica pokazala se kao odličan domaćin koja je 9 godina čekala priliku da bude domaćin izložbe. Svake 7 godina je jedna udruga domaćin. Prije 2 godine smo trebali mi biti, zbog pandemije svega ostaloga bilo je odgođeno. Evo ga, prošla 9 godina kako smo mi zadnji put bili domaćini. Dobra vina. I svake godine sve bolja vina i svake godine sve više uzoraka koji se ocjenjuju. To je dokaz marljivih ljudi, vrednih ljudi. A ono kaj je najvažnije, mi smo Zagorci da su naše bregi sačuvani, obrađeni, to je ono najvažnija stvar u svemu tome. 9 godina čekamo ostvarenje našeg sna, organizacije ove izložbe koju organizira 7 udruga s područja Varaždinske županije. Da bi to bilo do sadašnjih godina u nekom užem krugu, ove godine su nam se odazvali prijatelji iz Češke, Bosne i Hercegovine, Grački Grozdek iz općine Sveti Đurđ, Trsek iz Ludbrega i Vineja iz Vinice. Hvala im lijepa na svime. Pa se nadamo da smo time proširili krug zainteresiranih za dobru kapljicu i lijepo druženje. Domaćini su zadovoljni što je stručni žiri prepoznao vina njihovih članova kojima je pripalo 20% zlatnih medalja na ovogodišnjoj Zlatnoj kapljici. Mi smo svi mali vinogradari, imamo dvije ozbiljne vinarije, vinariju Najman i Vitezove Gorice, seoski turizam Vitez. Nama je to izazovno, to je nama ljubav i hobi. Iako smo sretni i presretni svojim postignućima. Evo, ove godine mogu se pohvaliti da je udruga naša domicilna sudjelovala sa preko 100, točno 105 uzoraka. Od toga smo mi kao udruga Sveti Martin Varaždinske Toplice osvojili 20% zlatnih medalja. Najzastupljenija su na izložbi bila bijela vina, a među njima mješavine bijelih sorata, graševina Rajnski Riesling, muškatne sorte i Sauvignon bijeli. O kvaliteti predanih uzoraka svjedoči i podatak da je više od 90% uzoraka ocijenjeno kao zlato, srebro ili bronca, što dokazuje kako su vina iz Varaždinske županije sve bolje kvalitete. Manifestacije poput ove uvijek su dobrodošle, a kvalitetna vina obogaćuju turističku ponudu, istaknuo je otvarajući Zlatnu kapljicu u Varaždinskim Toplicama župan Anđelko Stričak. Ovakve i slične manifestacije su dobro došle, em se ljudi malo kupe, podruže, kao drugo kod njih se izaziva jedan taj natjecateljski duh i to dovodi do kvalitetnijih vina, pa između ostalog gdje se pojave naši vinari osvajaju medalje. Naravno da je to dobro došlo i zbog naše turističke ponude koja sve jača, sve bolja, sve više posjetitelja odluči doći u Varaždin, odmoriti se ovdje, vidjeti ljepote našeg kraja, kulturna dobra, okušati i probati naša vina, jela. Naravno da je to sve dobro došlo i da je to jedan iskorak. Znači, ne samo kod OPG-ova i pomoć njima u proizvodnji vina, već i kad govorimo o turizmu. Suvremeni turist danas uz atrakcije traži i kvalitetnu gastro ponudu, a ona je u Varaždinskoj županiji sve bogatija. Kao što i samo ime izložbe kaže, tu su zbilja zlatne kapljice. Ono što današnji gost, ali svaki putnik namjernik traži je zapravo prije svega jedan odmor, jedan hedonizam, dobro pojesti, dobro popiti, uživati zapravo i u samom okolišu i kulturi koju ovaj grad nudi. Tako da zbilja ovakvim angažmanom vinogradara sa svih ovih naših topličkih i kalničkih brega se dokazuje i pokazuje da su vina sve bolja, sve kvalitetnija i da zbilja jesmo konkurentni i da nudimo ono što današnji visoko kvalitetni gost traži. Na završnoj svečanosti ovogodišnje Zlatne kapljice vinarima su uručene diplome. 100 uzoraka vina ocijenjeno je zlatom, 200 ih je zaslužilo srebro, dok je 61 uzorak primio broncu. Zlatom i srebrom ocijenjena su i voćna vina, rakije i vinjak.